uvođenjem novog modela naplate odvoza otpada postignuto je smanjenje količine mješanog komunalnog otpada od 27%, što nije nijedan grad u Hrvatskoj do sada uspio postići u tako kratkom roku od samo nekoliko mjeseci. I zbog toga smo došli u fazu da je moguće smanjiti broj odvoza mješanog otpada za neke više stambene zgrade na jednom tjednu. Naime, već smo smanjili broj odvoza mješanog komunalnog otpada, a povećali za plastiku i papir. Smanjili smo broj odvoza mješanog komunalnog otpada na jednom tjednu za obiteljske kuće. Međutim, sada idemo i na jednom tjednu za više stambene zgrade kako bi stabilizirali odvoz, pojačani odvoz posebice plastike, ali isto tako i papira, odnosno suhih reciklanata. Naime, ono što i tu naravno moram reći da ostaje i dalje odvoz mješanog komunalnog otpada u centru grada svaki dan osim nedjelje, s obzirom da je to posebna situacija gdje građani ne mogu odložiti otpad kad god žele u kontejnere i kante, nego to mogu napraviti samo 80 najviše svakog dana osim nedjelje.